Bog, u ovom kratkom videozapisu pokazat ću vam par vježbi koje sam napravio za dobrog prijatelja i njegovu baku. Cilj ovog videozapisa je da vidite u fajlu koji ću vam priložiti u opisu videa kako fajl izgleda koji možete skinuti, sprintati na svojem printeru i primijeniti kod svojih ukućana starije životne dobi. Ovaj set vježbi osmišljen je na način da ga svi 70-godišnjaci plus mogu izvoditi doma ukoliko su imalo mobilni, znači da nisu vezani za kolica. Moja preporuka je da kod prvog izvođenja ovih vježbi sa vašom majkom ili bakom budete prisutni, te da si isprintate ovaj materijal i prolazite vježbu sa ukućanom jednu po jednu. Cilj vježbi je povećati opseg pokreta, vratiti mobilnost starih ljudi i povećati cirkulaciju. Sama ideja za ovaj videozapis se rodila samim time što sve ove vježbe sam radio za jako dobrog prijatelja, pa ukoliko i vi imate baku ili nekog u obitelji kojima ovo može pomoći, slobodno skinite i koristite ove vježbe. Nadam se da će pomoći i nekoj drugoj baki ili mami. Same vježbe se ne moraju rigorozno provoditi, vježbe se moraju prilagoditi stanju svakog pacijenta ili vaše bake ili ukućana. Ne moraju odraditi sve serije koje su navedene na četiri papirima koje ćete printati, niti ukućani moraju odraditi sva ponavljanja. Ovo je nešto kao nulta točka u kojoj uopće mi ukućane nagovaramo da nešto počnu raditi i držati do svojih zdravlja, da ponovo pokušaju vratiti sami svoju mobilnost sa nekakvom dnevnom disciplinom vježbanja u najlakšem obliku. Neke vježbe će biti teže izvoditi nekim ljudima, neke lakše, ovisi o njihovom stanju mišićno-koštanog oštećenja ili mišićno-koštanog ograničenja. Znači, neki stari ljudi će moći neke pokrete napraviti do kraja, neki neće moći. I to uopće nije važno. Važno je da probaju. Važno je da ako vam je stalo do vaše bake ili živite s njom, probate sa bakom 3 puta tjedno proći ove vježbe jednom dnevno. To će im jako, jako puno značiti i kupit ćete im 5 do 7 godina života. Ove vježbe mogu raditi i puni ljudi i oni koji su mršavi, dok god nisu zavezani za kolica ili nisu na oba dvije štake. Hvala vam na vašoj pažnji i nadam se da će i ovo nekome pomoći. U nastavku videa slijede video primjeri kako se pravilno izvodi svaka od vježbi, ukoliko vam je to potrebno, a da vam nije jasno iščitati iz priloženog fajla u opisu videozapisa.
Bok! Sviđa vam se ovaj video? Biće ih još. Pretplatite se tu, na naš kanal. Besplatno je. I naravno lajkajte. Hvala vam!